Gospođa zastupnica Dragica Zgrebec, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, a pitanje je upućeno potpredsjedniku Vlade, gospodinu Polančecu. Naime, Zakon o trgovini zatvorio je nedjeljom velike trgovačke centre, ali i male kvartovske trgovine. Ali zato benzinske postaje jačaju trgovački biznis, ali ne prodajom naftnih derivata, nego, na primjer, kave, jestivog ulja i drugih prehrambenih i higijenskih proizvoda. A oni na tim mjestima dostižu i cijenu koja je i 50% veća nego u ostalim trgovinama. Na primjer, ako je majka zaboravila kupiti dječje pelene i ide ih kupiti u nedjelju na benzinsku postaju, tada će pampersice koje u trgovini stoje 95 kuna tamo platiti 137 kuna. Istovremeno vam i jedan veliki domaći trgovački lanac reklamira dostavu online kupnje koja po zakonu nije dozvoljena. I to riječima, nedjeljom dostavljamo više od 20 tisuća proizvoda. Što znači ako u subotu naručite, imate narudžbu, dostavit će vam ju u nedjelju. Istovremeno zakon ne štiti radnike da ne rade nedjeljom cijele godine, nego samo u određenom periodu godine, ali vlasnici trgovina svejedno otpuštaju zaposlene zbog toga što nedjeljom ne rade. Zato vas pitam, koga je ovaj zakon štiti, koga vi štitite ovim zakonom? Sigurno ne radnike, jer oni moraju biti zaštićeni u čitavom dijelu svoga radnog vremena, ali se i dalje iskorištavaju. Zbog ovog zakona ostaju bez posla, a postavlja se i pitanje što rade inspekcijske službe da ne kontroliraju ovakve postupke u provođenju zakona o trgovini. Hvala. Gospodin potpredsjednik Damir Polančec. Hvala lijepa gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana gospođo zastupnice. Zakon o trgovini je daleko više od zakona koji regulira rad nedjeljom. Zakon o trgovini pripremao se dugi niz godina i moram reći da kada govorimo o njemu, ja sam sretan i ponosan jer mnogi dijelovi toga zakona uvelike poboljšavaju dosadašnju zakonsku regulativu te djelatnosti. Trgovina je izuzetno važna djelatnost sa preko 250 tisuća zaposlenih i ako me pitate koga štiti dio zakona o trgovini koji regulira rad nedjeljom, onda ću vam reći prvenstveno, dakle, tih 250 tisuća zaposlenih u trgovini radnica, najčešće je to ženska radna snaga, koje su itekako pozdravile donošenje zakona o trgovini, pa i zabranu rada nedjeljom. I ja vas molim, ako mi ne vjerujete, odite u Zagrebu u bilo koju trgovinu, pitajte i razgovarajte s tim ženama, pitajte ih jesu li one zadovoljne činjenicom da se nedjeljom, dakle, ne mora više raditi. Pa ćete dobiti odgovor na pitanje koga prvenstveno štitimo. S druge strane, što se tiče eventualnih, dakle, proširenja asortimana na benzinskim postajama, vi ste adresirali to pitanje na pravu adresu. Prava adresa je, dakle, državni inspektorat. Inspekcijske službe trebaju raditi svoj posao. Inspekcijske službe imaju ne samo našu punu podršku, nego da pače inspekcijske službe su već potaknute od strane Ministarstva gospodarstva, kada smo uvidjeli da postoje evo ovakve pojave, da se one i spriječe u samome začetku. Što se pak tiče online kupnje, dakle, moram se začuditi vaše primjedbi, nisam znao da online kupnja, dakle, je zabranjena u Republici Hrvatskoj, to mi je novost. Evo, to mi je novost, dakle, i svaka zemlja pametna i razvijena, pa tako i Hrvatska, upravo suprotno, potiče online kupnju, to moramo činiti i mi. Dakle, poštovana gospođo zastupnice, što se pak tiče efekata, pozitivnih ili negativnih rada nedjeljom, moram reći sljedeće. Danas je 28. dan mjeseca siječnja, 28. dan primjene novog zakona o trgovini. Od tih 28 dana jako je puno bilo državnih blagdana, jako je puno bilo dana kada su trgovački centri radili, a da je temperatura u njima zbog plinske krize o kojoj smo dosta govorili, bila daleko niža, pa je i to itekako utjecalo na promet.
Mi kao i svaki drugi zakon monitorirat ćemo i raditi analize o utjecaju ovoga zakona, ali 27 dana siječnja nije dovoljno da bi se izvlačili bilo kakvi suvisli zaključci. Dakle, pratit ćemo efekte zakona, a zakon, kao što sam rekao, štiti sve one koji rade u trgovini, a posebnice, dakle, djelatnice u trgovini. Hvala lijepo. Hvala, gospođa Dragica Zgrebec. Nisam zadovoljna odgovorom. Činjenica jest da zakon, što se tiče radnog vremena, ne štiti zaposlene, jer će oni gotovo pola godine po tom istom zakonu raditi nedjeljom. Online kupnja nigdje nije dopuštena u nedjelju, pa nije ni našim zakonom. Ja govorim o online kupnji nedjeljom. Istovremeno kažete da vi niste nadležni za inspekcije, ali ste im uputili poruku da trebaju to vršiti. To je dobro ako ste to napravili. Međutim, u čemu je problem? Neki su ovaj zakon o trgovini nazvali da je to zakon poput švicarskog sira, puno grupa, i onda je moguće zapravo se dešavati ovakve pojave koje se dešavaju danas u Hrvatskoj, jer ste dozvolili da neki prodaju sve proizvode koje do tada nisu prodavali, a onima koji od toga žive, kojima je to osnovna djelatnost, to ne mogu raditi. To je problem mnogih naših zakona i čovjek počinje misliti da to i nije slučajno, nego da se to i namjerno radi da bi se nekome pogodovalo.